Lijepo vas pozdravljam, dragi moji prijatelji. U današnjem klipu govorimo o Sarajevu, gradu o kojem su opjevane mnoge pjesme i kada ga jednom posjetite, bit će vam jasno i zašto. Poželjet ćete se ponovo vratiti. I opet, i po kiši, i po suncu, i snijegu, i onda kada je sve u cvijeću, pa čak i po magli. Nije važno u koje godišnje doba. Uvijek ćete poželjeti da dođete u grad Sarajevo, jer je u Sarajevu uvijek čarobno. Sarajevo je grad dobrih i poštenih ljudi, grad lijepih običaja, grad velikog srca. I dragi prijatelji, evo nas u Sarajevu. Dobrodošli u Sarajevo, grad ćevapa, kafe i sevdaha. Grad u kojem se spojili istok i zapad, različite vjere i kulture, narodni običaji, muzika i hrana. Spojili se različiti ljudi, postali su jedna raja i napravili da svaki komadić ovog grada miriše na ljubav. Jer Sarajevo je ljubav. Sarajevo se ne gleda, ne posmatra, Sarajevo se osjeća otvorenog srca i svim čulima. Doći u Sarajevo, a ne prošetati se Baščaršijom je puno gore nego da ste otišli u Pariz i niste vidjeli Eiffelov toranj. Prije malo manje od 100 godina su komunističke vlasti htjele Baščaršiju potpuno uništiti, smatrajući da Baščaršija kao staro trgovačko središte uopće nema veliku ulogu u modernom gradu. I hvala dragom Allahu što su odustali od tih ideja. Jer ne mogu ni zamisliti kako bi Sarajevo, moj grad, izgledao bez Baščaršije, svog zaštitnog i najprepoznatljivijeg dijela grada. Dragi moji prijatelji, ako vas put nekada nanese u grad na Miljacki, nedaleko od Baščaršije, tik uz Miljacku, nalazi se gradska vijećnica. Po mnogima jedna od najljepših zgrada u Sarajevu. Sinonim je za austrougarski period u Bosni i Hercegovini. Nakon svih nedaća koje su je zadesile, a potom i obnavljanja, ova građevina je 2006. godine proglašena nacionalnim spomenikom Bosne i Hercegovine. Kažu da je danas raznolikost upotrebe vijećnice veća nego ikada prije. Osim redovnih sjednica gradskog vijeća, raznih kulturnih i umjetničkih promocija, svečanih državnih i gradskih događaja otvorena je i za javnost, svakim radnim danom od 9 do 17 sati. U obilasku Sarajeva stigo smo i do Inat kuće i odmah sam sjetio jedne uzrečice koju mi u Bosni često izgovaramo. Ma to nema nigdje u svijetu, već samo u Bosni. I Inat kuća je veliki dokaz za to, a bogme i za bosanski inat i tvrdoglavost. Jedina kuća na svijetu koja je prešla s jedne strane rijeke na drugu. Jednostavna priča ove kuće kreće još u 19. vijeku, kada je trebala biti srušena, jer je baš na tom mjestu predviđena gradnja gradske vijećnice. Vlasnik Inat kuće je to dopustio samo pod jednim uslovom, da se kuća prebaci na drugu stranu rijeke Miljacke. Dio po dio, cigla po cigla, to je naravno i učinjeno. Te su Sarajlije iz obične kuće dobile Inat kuću, u kojoj je danas restoran tradicionalne bosanske kuhinje. Nezaobilazni simbol grada je i vječna vatra. Svaki put kad šetam Titovom ulicom, pogotovo zimi, nešto me privuče vječnoj vatri. Jednostavno moram malo ugrijati ruke. Vječna vatra gori od daleke 1945. godine i od tada je imala samo jednu pauzu u vrijeme opsade grada Sarajeva. Zbog nestašice goriva je bila ugašena od 1992.
do 1995. godine. Ako posjetite Sarajevo u krugu od 200 do 300 metara, možete posjetiti katedralu Srca Isusova, Carevu Begovu džamiju, pravoslavnu crkvu i sinagogu. Poštujte svaku vjeru i svakog čovjeka, neovisno u šta vjerujete i kojem Bogu se molite. Sarajevo je bilo uvijek grad otvorenog srca za sve ljude, za sve vjere, za sve običaje. Ako pak želite izaći malo iz grada i nadisati se svježeg planinskog zraka, onda je najbolji put za to Trebevička žičara. Sa žičarom ćete doći do Trebevića. S Trebevića imate predivan pogled na grad, kao na dlanu. Nadisat ćete se svježeg zraka, pokupiti lijepih uspomena i napraviti koju divnu fotografiju. Eto, dragi moji prijatelji, bilo bi to sve od ovog videa. Bilo bi to ukratko sve o Sarajevu, o prvom mom klipu, o gradu kojeg toliko volim. Možda još neki drugi put napravimo nešto bolje i ljepše. Ako vam se video svidio, ostavite like, subscribe i pretplatite se na kanal. Hvala vam puno, vidimo se nekom drugom prilikom.